Hvaljen Isus Krist i Djevica Marija. Ljubljeni, danas vas pozivamo da poslušate poruku Boga Oca, prenesenu časnoj sestri Medardi. Sestra Medarda bila je velika štovateljica i promicateljica božanskog milosrđa. Bog joj je dao milost objave. Trojedini Bog i Majka Božja diktirali su joj mnoge tekstove koji ljude približavaju Božim otestvima. Ovi tekstovi nisu bili namijenjeni njoj, već drugim dušama. Gospodin Isus obećao je sestri Medad da će svatko tko ih čak i pročita već iskusiti izvanredne milosti. Pozivamo vas da poslušate cijelu poruku. Ja sam onaj koji jesam. Bio sam, jesam i bit ću zauvijek. Nemam početka ni kraja. Ja sam Bog, živi Bog, pravi Bog se stvorio, koji nema početka i neće imati kraja. Da nemam ove kvalitete, ne bi bio Bog. Bio bi nešto što postaje i umire. Sve što sam stvorio bilo bi isto, dogodilo bi se i umrlo, a ipak nije. Ja sam stvorio svijet, ovaj svijet koji postoji onako kako ja postojim i postojat će onako kako postojim. Sve što je stvoreno je ljepota, jer ja sam Bog, koji se zove Bog ljubavi, Bog ljepote. Sviđa mi se kad me zovu Bogom ljubavi, jer ja sam ljubav. Tko želi razumjeti riječi, ja sam ono što jesam, ja sam Bog bez početka i kraja, neka razmisli o ljubavi. Ljubav je bila, jest i bit će. Kao ja nemam početak, pa ni ljubav nema početak. Čini se da preuzima na sebe. Daću vam primjer, upoznajete dvije nepoznate osobe, koje se nikada u životu nisu vidjele. Na prvom sastanku nešto će ih povezati s onim odakle je došlo, oni sami ne znaju što. Ako je ta ljubav čista, plemenita, lijepa, ona će ostati i neće umrijeti. Ona živi ovdje i ne gasi se, a njezin plamen neće se ugasiti u vječnosti. Sve na zemlji je ljubav. Tko god cilja na ljubav, to jest, tko god živi u meni, ako je netko blisko povezan sa mnom, on je ljubav, bit će sa mnom cijelu vječnost, neće umrijeti, ovaj neće izumrijeti, jer ljubav ne umire. Pa ja sam ljubav. Zato sam uzeo sebe, stvorio sam se od sebe. Dakle, nemam početka i neću imati kraja jer ljubav ne nestaje. Sestra Medarda prekida, Bože, Oče, ja ovo ne razumijem, a drugi neće razumjeti mene, reci mi jasnije. Bog Otac nastavlja, slušajte dalje, ljudska je duša poput drugog ja. Sve duše koje jesu i bit će već su stvorene u umu cijelog našeg trojstva. Kako ja dolazim od sebe, duša dolazi od nas. Kroz mene je besmrtan, nema mu kraja. Kako sam ja postao bez početka, tako je i duša postojala, postoji i postojat će zauvijek. Duša je odjevena tijelom, tijelo je napravljeno od ništavila. Ja stvaram ni iz čega tako da svi znaju da to nije ništa. Da nije istočnog grijeha, tijelo bi bilo drugačije. Oni bi bili astralna tijela, prozirnice, ne bi bili gruba materija. Grijeh je ovu stvar učinio debelom i teškom. To je poput vreće pokore u kojoj se duša mora neprestano pročišćavati i živjeti u takvom sjedinjenju da dođe do točke da tijelo već ovdje na zemlji postaje ono što će biti nakon svog uskrsnuća. Čovjek ne može ništa učiniti sam. Za rehabilitaciju su bile potrebne patnja, žrtva i plaća. Kroz ovo ništavilo čovjek postaje uzvišen, ako ima koristi od ove milosti, ima to sinovstvo, sudjeluje u Božjem savršenstvu, u njegovoj svetosti i ostaje u njemu beskrajno. Ja sam alfa i omega, početak i kraj, odnosno sve završava u meni. Ja sam besmrtan, ne umirem, a duša ne umire.
duša u posvećujućoj milosti, to smo mi i cijelo presveto trojstvo. Duša je naše nebo. Svaka duša je naše odvojeno nebo. U mojoj kući ima mnogo vila, odnosno naših svetohraništa. Ovih hramova je toliko da ih je nebrojeno mnogo. Neki ljudi misle da je nebo negdje na nekim visinama, da je nedostižno i da je do njega teško doći. Nebo je naša milost koja živi u čovjekovoj duši, bolje rečeno da to izrazimo jasnije, na nebu, to smo mi u presvetom trojstvu. Duša koja živi u posvećujućoj milosti već hoda ovdje na zemlji i živi na ovom nebu. Za dušu sjedinjenu s nama, smrt nije smrt ili razdvajanje, već prolaz, to je san u kojem zaspije i budi se u svemoći našeg svjetla, a vjera nestaje, a ljubav ostaje. Duša živi u ljubavi, uči svoju ljubav, tone u nju i umire, gubi se, živi u jednoj radosti, u jednoj blaženoj kontemplaciji koja nikada neće prestati, ali će trajati vječno. Sestrino pitanje. Ako je duša nastala u grijehu, to jest iz nesakramentalnih odnosa, je li ta duša također bila u Božjem umu? Slično je stvorio i Bog. Bog poštuje slobodnu volju čovjeka koja mu je dana. Kako bi duše bolje razumjele što je nebo, recite im da je nebo mjesto nečuvenog blaženstva. Niti je oko vidjelo, niti uho čulo, niti je ljudsko srce ušlo u ono što je Gospodin pripremio onima koji ga ljube. Nebo je pripremljeno za ljude koji vole, jer je cijelo naše trojstvo ljubav. Zemaljska ljubav, ako je sveta i čista, odraz je Božje ljubavi, odjek neba. Tko voli, sretan je s ovom osobom. Jedna osoba vidi sva savršenstva u drugoj, iako drugi koji ne vole vide različite greške u tim osobama. Srca povezana sa zemaljskom ljubavlju nikada ne vide negativne strane, naprotiv, vide samo vrline, samo dobre strane. Za njih se često kaže da su slijepi u ljubavi. Slijepi su za sve ostalo, dovoljno im je da se vole. Ne trebaju im palače ili imanja. Možda su najromašniji i najsretniji. To je sve što ljubav čini. Pa, i duša, duša koja voli uronjena je u našu ljubav. Sve svoje želje i težnje usmjerava k nama u svetom trojstvu. U ovoj ljubavi pronalazi sve što je htjela na zemlji. Ona je sretna s našom srećom i ta sigurnost da se nikada neće odvojiti od nas, nikada neće biti odbačena od nas, postaje njezina punina svake sreće. I sva njezina žeć postaje zadovoljena, nikada nas neće izgubiti, ali trajat će vječnost, to je oduševljenje i sreća. A onda su i naše želje da to postanemo zadovoljene. Ja sam onaj koji jesam. Ja sam Bog svemogući, ja sam Bog svevideći, ja sam Bog sveznajući, ja sam Bog ljubavi, Bog vječne sreće. Pa, duša koja je na nebu i takva duša koja već živi ovdje na zemlji, kao što je već gore spomenuto, koja živi u ovoj blaženoj kontemplaciji, u stalnom sjedinjenju, koja već nosi svoje nebo ovdje na zemlji, prima naše atribute. Ona je svemoguća naša svemoć, ona je svevideća i sveznajuća. Ona je ljubav u našoj ljubavi, sretna je s našom srećom. Što to znači, duša je svemoćna, Božja svemoć? Duša s posvećujućom milošću prima atribut naš ovisno o stupnju njenog savršenstva, sudjeluje u našim savršenstvima. Naprimjer, kad se moli, obuhvaća cijeli svijet s našom svemoći, u molitvi ima nestabilnost prenošenja čak na cijeli globus, u nebo, u čistilište, čak se seli u pakao, jer je i naša prisutnost tamo, pa prisutna je posvuda. Što se duša više produbljuje u našim savršenstvima, to više sudjeluje u tim savršenstvima, postaje moć naše moći i traži obilne usluge za cijeli svijet. On svuda ide pomoći, kroz našu pomoć.